Njih, deveš ti taraca, dva gradišća. Lijepo vrijeme dole, ovdje kod nas lijepo. Ja sam živi svjedok, još sam dočekala 87 godina. A 13 godina sam bila, moja načinjena. Šta vam znam drugo kada? Ovdje je bilo 11 krivnja, 12, 11 krivnja, dva gradišća, deveš ti taraca, sa mojim ocem. Nikolom Buzom. Buzovem. Pa Nikola Buzov, Mato Buzov, Ivo Dominković, ocavi. Gdje ne znam sad kada, smjela sam se. Uglavnom, to je mjesto gdje je ubijeno 9 štitaraca i dva gradišta. Na ovoj oranici su bilo 11 križeva. Tu je moja majka Kata Kopić, rođena Buzov, dolazila svome ocu na groblje zajedno sa svojom bakom Lizom i ona je sada jako potrešena pošto je 87 godina. U priči koja se ispričala, živi svjedok je izbačen. Istina je, nije prikazana onako kako je. Unatoč tome, ja želim da se pokaže prava istina, da se ovdje postavi obilježje jer je ipak ubijeno 9 štitaraca i dva gradišta, nevini ljudi od partizanskih snaga. Na polovici ove njive postoji bunker, kako i ona govori. Tu su bili pobacani prvotno. A ovdje su bili sahranjeni i tu su bili stajali čak 3 mjeseca su bili tu pod kanalom zakopani. Da bi se u groblje onda nakon toga vremena, o čemu ona sama govori. To je mjesto stradanja oca Kate Kopić, rođene Buzov i Štitara.